Hrvatskoj još uvijek tragamo za više od 1800 nestalih osoba u Domovinskom ratu i smatramo to apsolutno jednim od prioriteta vanjske i unutarnje politike Hrvatske i nedavno smo to upravo i istakli. Međutim, u isto vrijeme naš odnos prema nestalima u drugim zemljama pod istim ratnim okolnostima je suprotan. Čak suprotan osnovnim idejama humanitarnog prava, ali i međunarodne solidarnosti. Vidite, i građani u BiH još uvijek tragaju za 1200 nestalih u genocidu u Srebrenici. Uglavnom se radilo o starijim maloljetnicima. Osobe koje su rođene '77. godine, takvih je bilo 88, osoba koje su rođene mojem godište, dakle '78. godine 177, isto tako osobe rođene '79. godine 80. Dakle, u vrijeme nestanka neki od njih su bili 15-godišnjaci, 16-godišnjaci. Na jučerašnjoj sjednici Doma naroda Parlamentarne skupštine BiH glasalo se o zaključku koji je predložio Klub srpskog naroda u kojem se traži da oni koji su kreirali odluku o zabrani negiranja genocida u Srebrenici istu i ponište. Osim političkih predstavnika Srba za ovo su glasali i HDZ-ovi delegati u Domu naroda imenom i prezimenom Dragan Čović, Marina Pendeš i Lidija Bradara. Sramotno je da su još jednom predstavnici HDZ-a u BiH digli ruku protiv zabrane negiranja genocida u BiH. Sramotno je da su to isto napravili u travnju ove godine kada su glasali protiv izmjena Kaznenog zakona kojim bi se zabranilo negiranje genocida. I što će HDZ BiH govoriti onima koji traže nestale u genocidu u Srebrenici? Da to nije bio genocid? Hoće im to reći? Jel će im to poručiti Dragan Čović? Na čiju se stranu svrstava HDZ i njihov veliki predstavnik u BiH, poznat po počasnom doktoratu Zagrebačkog sveučilišta, poznat i po onome o čemu smo malo prije pričali, nesrazmjeru imovine i prihoda koje ima, poznat po svemu onome po čemu je poznat i HDZ u Hrvatskoj. Dakle, na čiju će se stranu svrstati? Onih koji genocide opravdavaju? Kako nas nije sram i pred nama samima, ali i međunarodno biti protiv onog što je civilizacijska činjenica i kako možemo ne samo ne osuditi nego još stajete i na stranu onih koji negiraju genocid. Zločin u kojem još uvijek 1200 nestalih maloljetnika. I vi glasate u BiH protiv zabrane negiranja tog genocida. Istovremeno ćete u ovom saboru usvajati konvencije o nestalima i naglašavati da je to osobitno za nas bitno jer imamo to iskustvo. Da, napravit ćemo ono što međunarodna zajednica traži od nas, ali kada to isto treba primijeniti na naše susjede, kada trebamo imati iste kriterije prema drugim žrtvama drugih zločina, tada to ne činimo. Jer za vas zločin nije zločin, nego zločin ovisi o tome tko je žrtva i tko je bio počinitelj. I to je temeljna razlika između vas u HDZ-u i nas na ovoj strani. Jer za nas je zločin zločin. I svaki nestali, bez obzira tko je i čija je žrtva, zaslužuje da se njegova sudbina otkrije i da njegovi najbliži znaju šta se sa njim zbilo. I kada to prihvatite, onda ćete s punim pravom moći stajati uz međunarodne konvencije i uz međunarodne i pravne i civilizacijske dosege. Dok glasate ovako kako glasate u BiH, ne možete.